visokog društva. Ja nisam ko... Ja sam preljubnica. Kad to tako ponosno kažeš, to znači da to nešto preporučaš svim ženama? Naravno. Samo kad ne bi postojao taj crv savjesti. Gadna može biti ta mala beštija. Juri te, juri. Ravno pod kotače. Nauči nešto od mene. Baš bi mogla naučiti nešto takve... Bolje da učim sama. Mogla naučiti od mene. Približnih smo godina. Mala, kao prvo. Ovo ti ne valje. Previše otegnuto. Dječje. Neatraktivno. Uspjeh toga se muškarci. Stariji muškarci. Kao gospodin Humbert, pretpostavljam. A što njemu fali? Za početak mogla bi početi izlaziti sa svojim vršnjacima i prestati vlastitoj majci krasti dečke. A tko kome ovdje dijeli savjete, jesam li ja u tvojoj glavi, lice moje? Ma ti si obična drojica s kojom ja ne želim tratiti svoje vrijeme. O, pa ti misliš da ja nemam dosta svojih prijatelja, pa mi je potrebno tvojih 5 minuta. Ajde, makni se! Gospoda, lola, lola, lola,
luda žena. Sumnjivog morala. Netko me zvao. Kad si već tu i kad si negdje varala muža i vlastitu obitelj, izvoli, sjedni, sve mi ispričaj, samo izvoli. Ma vidi ti tu mladenačku ironiju. Ti ćeš me osuđivati. A znaš li ti kako je to puzati pod tuđim nogama? Znaš, nemoj ništa od mene očekivati. Stari je bankrotirao, zato se i požurio odapeti. Da nam ne pljunem u tu lopovsku, bankarsku, prevarantsku mušku. A onaj mlađi pravi se da je umjetnik. A ni jednu sliku nije prodao. Kako me gleda, bojim se da me jednog dana i ne zapolje. No ajde, prestani histerizirati i spjevaj to. Dobar sam, najkraću znam ja cestu, od bordela do poštenja, vodič mogu biti ja. Fingericu amo, vraćam se u plato, dalbar u nje lopo, nevažno je sad. Od muške ruke gine najspretnija žena, svjedok ostil vječa, nevažno je sad. Bye.